Europu potresa financijska kriza. Grčki premijer Aleksis Tsipras poslao je u 24 sata 2 pisma u kojima je zatražio novi zajam na 2 godine od Europskog stabilizacijskog mehanizma, trajnog fonda za pomoć zemljama eurozone u poteškoćama, zatim restrukturiranje duga prema Europskom fondu za financijsku stabilnost, privremenom fondu za spas eura te produljenje programa, koji je istekao utorak u ponoć kako bi se premostilo razdoblje do sklapanja novog sporazuma o pomoći. U studiju smo pozvali i viđenijeg ekonomskog analitičara, magistra Đorđevića. Dobro večer. Dobro večer. Pojasnite nam, što se dogodilo u grčkom bankarskom sustavu? To je jedno dosta kompleksno pitanje. Sustav je krahirao. Što se dogodilo? Pa gledajte, kao da ja pozajmim od vas 100 kuna, trebam ih vratiti idući mjesec i onda ih ne vratim. A tražim novih 100 kuna. To se u Grčkoj dogodilo, jel? Kakav scenarij očekujete? To je isto dosta kompleksno pitanje, ali očekujem da će se narednih dana raditi konzultacije o modalitetima, o novim modalitetima rada, bailout i slično, jel, efekt balona i tako dalje. Vi ste pozvani kod Tsiprasa na konzultaciji kao ugledni stručnjak. Kako je prošao posjet? Malo sam kasnio na sastanak, pa nisam sve čuo, bio je nekakav manevar u kolodvoru u Skopju, jeli, a poslije u Ateni je opet bio nekakav kaos u prometu i tako, nešto sam kasnio, ali bio sam na sastanku, došao sam na sastanak. Vi ste tamo dali prijedlog grčkoj vladi za jačanje njihove ekonomije. Što ste im točno rekli? Isto što i ovdje kod nas. Isto, kao što sam u predsjedničkoj kampanji govorio, proizvodnja, masovna proizvodnja, sve što vam padne na pamet, sve što se stigne, toplomjeri, beskonačni kolotov linoleuma i tako dalje. Kako preživjeti ove dane nestašice, imate li koji savjet? Gledajte, to je isto kompleksno pitanje, ali dobro, ljeto je barem pa nije hladno, ali prehrana je možda problem. Ali postoje jela ukusna i veoma hranjiva, od kojih se čovjek dobro može najesti, koja su vrlo jeftina, od sastojaka koji se lako mogu naći. Znači, brašna se uvijek može naći, pokoje jaje i tu se da zbilja napraviti cijeli niz jela od tih jednostavnih sastojaka kao što su privrta, cicvara, šmoran, popara i tako dalje, ima toga dosta, jel? Da. Pa sad, to je vrlo jednostavno za napraviti. Kilo brašna, jedno jaje, šalica masti i dobijete kompletno jedno. Ko što voli, da. Ko što voli, da. Pa zato i postoji od jednostavnih sastojaka bezbroj jela, jeli? Tako da nije to problem, ali puno je važnije u krizi zadržati optimizam i vedrinu, jel? To je puno važnije. Imate li tu kakav recept? Pa, treba pjevati. Uvijek. Pjesma nas je održala, kako kažu, jel? Sad ćemo jednu njihovu za kraj. Moj Milane, jabuko sa grane, jabuko sa grane.